Tijekom ljetnih mjeseci povećana je potreba za krvlju, a darivatelja ima manje. Upravo zato odsjek darivatelja krvi Crvenog križa Rijeka, koji osigurava krv ne samo za Primorsko-goransku, već i Ličko-senjsku i Istarsku županiju, apelira na sve građane koji su zdravi i koji mogu darivati krv, da to i učine. Kogod želi dati krv, jednostavno to može učiniti dolaskom u naš KBC, na transfuziji, to je na drugom katu naše poliklinike, tamo se javiti i to je tako bezbolno, to je tako nešto sasvim normalno. Učinit će veliki čin, učinit će veliko djelo, za njih možda malo, ali za sve ukupno nešto što je jako bitno za nas. Poseban naglasak stavljen je na darivatelje krvne grupe A pozitivne i nula pozitivne. Darivanje krvi može oduzeti oko 30 minuta vašeg vremena, ali će vam saznanje da ste učinili dobro djelo sigurno to nadoknaditi. Često dajem krvi iz humanih razloga onima kojima je potrebno. Tako da to redovito dajem i slijedim taj put. Slijediti put humanosti darivanjem krvi možete i vi. Svakim radnim danom od 8 do 15 sati, a srijedom od 8 do 19 sati u Riječkom KBC-u.